Konačno su poznati svi kandidati za buduće ministre u Vijeću ministara. Nakon procesa provjera, Državni zastupnički dom narednih dana potvrdit će novi saziv ministarskog vijeća. Na čelu državne vlade bit će Denis Zvizdić iz SDA. Zvizdić je profesor na Arhitektonskom fakultetu u Sarajevu, a bio je i zastupnik u federalnom parlamentu. Na čelo državnih financija će još uvijek aktuelni predsjedavajući Vjekoslav Bevanda iz HDZ-a. Njegov zamjenik Mirsad Žuga dolazi iz SDA. Resorom odbrane upravljaće aktuelna zamjenica ministra u tom resoru, HDZ-ova Marina Pendeš. Zamjenici će joj biti Emir Suljagić iz Demokratske fronte te Boris Jerinić iz SDS-a. Sektor pravde ostaje u rukama HDZ-a, ali umjesto Bariše Čolaka dolazi mladi Josip Grubeša. Njegov zamjenik bit će Nezir Pivić iz SDA. Nadam se da smo što se tiče vijeća ministara ponudili otprilike ono što smo nudili javnosti u proteklo vrijeme, da ćemo dati najbolje predstavnike koje imamo ispred ove političke opcije i da ćemo našim djelovanjem unutar strukture vijeća ministara zajedno sa drugim predstavnicima dobiti adekvatnu strukturu vijeća ministara s kojim ćete moći pokrenuti Bosnu i Hercegovinu, europskom putu, njene stabilnosti itd. Na čelo Ministarstva vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine vraća se SDS-ov Mirko Šarović. Zamjenik u narednom mandatu bit će Mato Franjičević iz HDZ-a. Budući šef diplomatije Bosne i Hercegovine je Igor Crnadak iz PDP-a. Zamjenik će mu biti Josip Brkić iz HDZ-a. Već sada možemo govoriti o jednom ozbiljnom kapacitetu ljudi koji će biti zaduženi za provođenje vrlo ozbiljnih korijenitih reformi u svim oblastima u kojima vijeće ministara ima nadležnost prema zakonima i prema Ustavu Bosne i Hercegovine. Prvi čovjek resora sigurnosti bit će Dragan Mektić iz SDS-a, a iz HDZ-a dolazi i njegov zamjenik, a to je Mijo Krešić. Slavko Matanović iz Demokratske fronte upravljat će državnim prometom i komunikacijama, a zamjenik će mu biti Predrag Kožul iz HDZ-a. Civilne poslove vodit će Adil Osmanović iz SDA, a iz NDP-a dolazi njegov zamjenik Đorđe Miličević. SDA-ova se Miha Borovac vodit će Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine, a njen zamjenik Boris Jerinić dolazi iz SDS-a.